update-i na sve strane. Juraj Šebalj me vozio u svom reli autu. Ne idemo tamo, pa nema ceste. Što smo radili na Philipsovoj kulinarskoj radionici? Tako, gule krumpire, to je to. Znači, nijednom nisam bila na zagrebačkom adventu. Jel primjećujete da je malo više crvena? Nastavljamo dalje, vjerojatno na novoj godini sa videima s Tajlanda. Hej dragi ljudi, kako ste? Dobrodošli u novi video. U današnjem videu update-i na sve strane. Propustila sam prošli tjedan srijedu video, znam, ali bila sam jako zauzeta. Imam dobar izgovor. Bila sam u Zagrebu, ponovno poslovno, tako da ću vam danas pokazati u biti sve što sam u Zagrebu radila. Išla sam iz više razloga, imala sam sastanke sa nekoliko klijenata, nekoliko snimanja i nekoliko zabavnih stvari. I ovaj mačak mjauče. Mačak, ti čuješ mene da pričam? Bi ti isto htio nešto pričat? Šta želiš? Šta želiš reći? Želiš reći koliko si zločest i koliko uništavaš sve po kući? Da. Da. I koliko me grizeš. I koliko me grizeš i grebeš. Da. Ajde, bježi. Bježi i prestani mjaukat. Presladak je. Ok, sad kad smo riješili mačka, da, htjela sam reći zašto sam bila u Zagrebu, pa idemo na klipove iz Zagreba, putovanja avionom. A prvo što sam trebala napraviti je jedno snimanje koje je uključivalo nešto što nisam nikad u životu mislila da ću doživjeti, a to je Juraj Šebalj me vozio u svom reli autu. Tako da, evo slijede klipovi toga, bilo je super zabavno snimanje i u biti čitav taj video koji smo snimali će izaći na mom Instagram profilu, ne znam točno kada, kad sve to uspijemo izeditirati i obraditi, ali ako zanima krajnji rezultat svega, tiđite me zapratiti na moj Instagram profil, a do tada možete vidjeti oko par klipova koje sam ja snimila sa mobitelom. Ne možeš doći sa ženskom torbom i samo tak staviti u trkači auto. To prvo ide van. Mi smo došli snimiti video kad se vozimo, ona na kraju će vidjeti gdje smjesti boršu. Ajoj, nemoj mi uništiti tvari. Imam čizme. Tamo gdje mi idemo, čizme ti neće trebati. Evo ga, vidi ovo, a? Top. Ja sam ti jedan od onih muškaraca koji ništa ne radi cijele godine po kući, ali kad se ide na more, tako spremim auto, nikoga ne može tako spremiti. Tako bi volio proći kroz tu vodu. Ne idemo tamo, pa nema ceste. Samo da ja nešto vidim na to. Ne. Molim. Jer znaš plivat? Mislim da sad nije pitanje toga li znam plivat, nego što idem u jezero. Ovo ti sad takozvani off-road. Sad je off-road, ali nismo do sad bili na off-road. Nismo, sad dolazimo na teži teren. Okej. Gle kak je lijepo. Okreni prema nama. Ok, to je bilo super iskustvo, Jura je bio odličan, mislim da me poštedio prevelikog uzbuđenja, u jednom trenu je htio ući u poplavljeno jezero, pa mi se smilovao, uglavnom. Bilo je super zanimljivo i uzbudljivo i auto je jako mali, sve je jako usko, da sam i ti malo veća ne bi bila stala u taj auto, nema šanse. I nakon toga me jedan klijent, Philips, pozvao na kulinarsku radionicu i to je bilo tako super divno. Znači na toj kulinarskoj radionici sam je 5 drugih žena, influencerica i mene, kuhalo po receptima jednog slovenskog master šefa Taj slovenski Masterchef je trenutno, mislim, sudac u slovenskom Masterchefu i on je pripremio receptiće po kojima smo mi kuhale. Moj dio je bio kao glavno jelo, meso i pire od batata sa nekim umakom. To smo pripremale Ana Pulić, Ani XOXO. Ako je pratite, mislim, ako ste uopće na TikToku, mislim da znate o kome pričam. Nas dvije smo pripremale to jelo, druge cure su pripremale predjelo i desert i za svak što smo kuhali smo naravno koristile Philipsove uređaje, onaj pasta maker, mislim da znate o čemu pričam, to sam vam ove godine bila predstavila, njihovu fritezu na vrući zrak. Ovo je bila jedna nova koju smo mi koristile, Ana i ja smo je morale koristiti za u biti pečenje tog mesa i znači svemirski brod od uređaja. Ako tražite fritezu na vrući zrak, definitivno bacite oko na ovu Philipsovu jer me oduševila, apsolutno. I treći je bilo blender koji se koristio isto. Uglavnom, ubacujem sada klipove što smo radili na Philipsovoj kulinarskoj radionici. U svakom slučaju, hvala svima što ste došli na našu kulinarsku radionicu sa šefom mojim šifterom. Aplauz! A ideja je da danas pokušate raditi na onome na kojem niste radili. Tako, ako ste radili na pasta makeru, radit ćete ne, prajerno, slječno. Danas ćemo pripraviti tri slijede. Predjeli imamo pastu od cikle, iz pasta makerja, sa gamberima, sos od gamberima. Tako, gule krumpira, to je to. Ti imaš iskustva sa puno krumpira. Guljenjem, jel? Ja kad gulim, onda gulim. I odmah ubacite u čašu. Pustite nek ide. Tri, četiri, sad. Cheers! Osim uzbudljive vožnje sa Jurajom Šebaljem i kulinarske radionice sa Philipsom, imala sam zadatak malo obići advent. Znači, ljudi moji, u svojih 40 godina plus nebrojeno puta sam bila u Zagrebu, ali stvarno ne znam ni kako ni zašto, nijednom nisam bila na zagrebačkom adventu, a imala sam veliku želju ga posjetiti puno puta, jednostavno nikad se to nije dogodilo. Tako da sad kad sam imala priliku, sam priliku iskoristila, otišla sam na zagrebački advent. Nažalost, imala sam samo, mislim, nekih sat i po vremena, tako da sam malo prošetala Tomislavcom, trg Kralja Tomislava, gdje su one kućice i klizalište i bilo bi super da nije još bilo kišno vrijeme dan prije, tako da je malo bilo sve kišno, ali ok, napokon sam vidjela zagrebački advent na brzinu, mislim da se isplati vratiti opet vidjeti ga, tako da vam ubacujem sada par klipova sa zagrebačkog adventa. Tu sam među ostalim posjetila i Ledovu kućicu gdje imate super jela od Leda, imaju i super zalogajčići i za djecu. Ono što Ledo tamo ima je isto i klizanje s ledom, medom. Tako da je to super, to vam je svaku subotu. Mogu vam staviti opis videa, mislim ujutro od 10 do 12 i onda od 8, ne znam na pamet, stavit ću vam opis videa i subotom vam je onaj Ledo Experience kamion u kojem možete iskusiti temperaturu na -22 stupnja i ako se onda slikate s ledom medom, ima neki fotokutak, dobijete besplatan sladoled, bla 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 bla, znači svašta. Uglavnom, ako idete na zagrebački advent, definitivno se isplati posjetiti Ledo kućicu, Ledo kutak i Ledo taj experience kamion i smrznice na -22 stupnja. Zašto -22? Zato što na -22 čuvaju su biti Ledo proizvodi, to je kao Ledo experience. Uglavnom, klipovi sa zagrebačkog adventa. Danas je sunčan dan, ne znam gdje da stanem, a da me ovako sunce ne... Uz sve ovo što sam vam pokazala imala sam još neke poslovne sastanke i onda sam se jučer vratila kući i ponovo danas radno. A ono što sam vama htjela pokazat, znači ovaj video je pun svega i svačega. Htjela sam vam pokazati par poklončića koje sam dobila tako od svojih poslovnih partnera. Kao što je na primjer Philips. Philips mi je poklonio ovaj blender. On je zanimljiv po tome što, osim što super blenda, je napravljen u potpunosti od bioplastike, tako da je to jako zanimljivo. I baš se veselim isprobat ga. Osim toga dobila sam ovu staklenu bocu, mislim da je ovo kao za vodu. I ovo me oduševilo, ovo vam je onaj kao sprej za ulje, jer ne želite koristiti nikad ono previše ulja, posebno ako imate neko onako lijepo, skupo, ekstra djevičansko maslinovo ulje, onda želite ga samo malo staviti na salatu, ovo je baš super, super. Onda mi je danas došao jedan paket od Podravke u kojem su u biti ovi temeljci, kao goveđi tekući temeljac, kokoši, tekući temeljac i ovo je juha od, krem juha od bundeve i krem juha od povrća. Tako mislim da su to neki njihovi novi proizvodi. Ovaj temeljac sam već danas većinom iskoristila za rižoto i super mi se čini. Čitala sam i sastav mi se čini skroz ok. Sad mislim da je to nešto definitivno što će meni olakšati život, jer ove temeljce inače uvijek sama radim i često ih nemam, a trebaju mi, tako da čine mi se baš onako zgodni, a ove juhice se baš veselim isprobati, zanimaju me kakve su. Jeste vi isprobali kako se vama čini? To mi je danas došlo. Ok, još jedna stvarčica koju vam želim pokazati, a koja mi je stigla, je nešto savršeno za moje cure. Mislim da sam već milijun puta spomenula da skoro idemo na jedno putovanje i ovo će biti savršeno za to putovanje. Znači, ovo je kao nekako, ne znam kako se to zove, quiet book, quiet board. I da vam pokažem, znači, ovako izgleda, može se nositi negdje, bilo gdje, idealno za put ili gdje god da idete, na kraće ili duže putovanje ili doslovno u restoran. Svugdje gdje su ono malci nervozni i ne znaju što bi sa sobom. I onda unutra imate onih milijun malih aktivnosti koje dječica vole. Mislim da ovo je idealno za negdje od 2 do 5, 6, 7 godina. Jer unutra ima baš svašta ovako. Ove vezice, ovi patentići, znate kako to djeca vole. Djeca vole sve ono što je kao stvarno. Onda ovako ove stvari za otkopčat, zakopčat, stegnit, vrtit. Ovo je malo za veće, sati, dani, mjeseci, vrijeme, doba godine. Tu su nam mjeseci, ovo mi je taman savršeno za Belu. Pa imamo povrće i voće, to vam je sve tu na čičak. Pa onda imamo i mikrovalnu pećnicu i hladnjak sa hranom unutra. Imamo tanjur. Super. Pa onda tu imamo krevet sa robicom i ormaru. Unutra imamo robicu. Pa onda imamo još puno toga svega i svačega. Mislim da ovo može baš onako držati pozornost svakom malom djetetu neko vrijeme. I baš je super cool, interesantno. Ostavim vam link u opisu videa, znači to su vam Little Learners, ako se ne varam da se tako zovu, je Little Learners i na Instagramu su, možete ih tamo naći. Tako da, ako tražite nekakav poklončić za dijete, ovo mi se čini onako baš super, idealno i zgodno. I još jedna stvar koju vam želim reći i pokazati, City Center One. Ja ćemo nekoga darovati, a to darivanje će biti na mom Instagram profilu. Ako već nije objavljeno, bit će objavljeno kroz, vjerojatno isti dan kad sam objavila ovaj video. Uglavnom, poklon bon City Center One u iznosu od 100 eura vam daruje City Center One, ali ako želite sudjelovati u tom darivanju trebate ići na moj Instagram profil i naći post objavu u kojem vam navodim uvjete sudjelovanja i onda će objava dobitnika ići, mislim u srijedu. srijeda 20.12. i bit će dobitnik objavljen na storijima. Morate znači imati Instagram profil, otići na Instagram moj, zapratiti City Center One, zapratiti mene, ostaviti nekakav komentar, sve vam piše tamo. Uglavnom, super se isplati za igrat, dođite, zapratite, sudjelujte, vrijedna je nagrada 100 eura poklon bon City Center One za shopping u City Center One. I isto tako, ako tražite poklon za netkoga, a neki ljudi su stvarno teški, ja nisam teška za poklone, ja volim sve, ali neki ljudi su stvarno teški za kupanje poklona ili jednostavno nemate vremena, ne možete o tome razmišljati, super stvar za pokloniti nekome su ovi poklon bonovi u City centru. Mislim da je najmanji 20 eura, nisam sigurna, ali uglavnom možete ih kupiti u City Center One i u Splitu i u Zagrebu na Infopultu, ali može se kupiti i online. To sam htjela reći, da, tako da super poklon kad nemate ideju što biste ili kad nemate vremena, a tamo imate izbor od nekih 450 trgovina, tako da vjerujem da svak može sebi pronaći nešto među tih 450 trgovina. I onda ste sigurni da osoba dobila ono što želi. Mislim da sam vam rekla, ispričala sve. Htjela sam vam reći ispričati isto kako maca i dalje uništava bor. I htjela sam vam isto reći ispričati kako znam da smo okitili bor rano i da je bor stvaran i da će sve iglice popadat, ali s obzirom na to da idemo na putovanje doslovno dan nakon Božića, kad smo ga trebali okititi, ali ne samo to. Ja znam da puno ljudi ima taj običaj kititi bor na badnjak. Ja stvarno poštujem te običaje, meni je to divno, ali moja obitelj ima drugačije običaje. Tako da, samo sam htjela reći, poštujemo jedni druge i poštujemo običaje jedni drugih. Nije pravilo da se bor i kuća kite na badnjak. Pravila nema, pravila stvarate vi sami za svoju obitelj. Crkva ima nekakva svoja pravila. Crkva je okićena još najduže, najprva krene i zadnja završi, tamo skoro do veljače sve stoji okićeno. Tako da, radite ono što vas veseli. Kitite svoj dom i cijelu godinu, što se mene tiče. Ako vas to veseli i ako veseli vašu djecu, zašto ne? Ljudi, obojala sam kosu. Jel primjećujete da je malo više crvena nego što je bila, odnosno ne crvena, nego bakrena. To mi je bio nekakav cilj. Tako da sam sad malo bakrena, dok mi ne dosadi. I malo sam u stresu. Nisam u stresu, nego bliži se Božić, bliži se sve. Jako brzo. A ja nas moram spakirati. Znači, usred sam vađenja ljetne robe. I za svu djecu, za sebe. I pokušavam donijeti pametne odluke što se tiče pakiranja za putovanje. Tako da sad razvrstavam dječju ljetnu robu, haljinice i sve ostalo. Nadam se da djeca se u sve to još uvijek stanu. Cilj mi je danas to sve napraviti, tako da ako nešto treba kupiti, mislim ne od odjeće, nego od stvari za ponijeti na put, da to obavim još ovih dan, dva dok mogu, jer nam je tu Božić. Moramo se spakirati prije toga jer neću se pakirati na Božić. Ako imate kakve savjete za daleka putovanja s djecom u toplije krajeve, pišite dole u komentarima. Ovo nam je prvi put da s djecom idemo na tako daleko putovanje i ako je neko od vas bio i ako imate neki savjet, naravno da je dobrodošao. Uglavnom, hvala vam na gledanju ovog videa, nadam se da vam je bio interesantan, ponovno smo se malo družili, više manje cijeli video sa mnom, ali ok. Mislim da će sad ponovo biti možda nekakva stanka, ne znam uopće kako ću s videima, što ću s videima, jer putovanje je daleko, ne znam kakva će stanje biti sa internetom tamo, ali ako bude nekakva stanka, nemojte zamjeriti. Jer nastavljamo dalje, vjerojatno u novoj godini sa videima s Tajlanda. Ja sam nadam da ću tamo snimati jako puno, jer želim sačuvati sve te uspomene za nas. Neko bi rekao da se djeca neće sjećati tih putovanja, ova veća hoće, ova manja možda neće, a ja ću se pobrinuti da sve snimim, da svi dobro to zapamte, a i da vas malo povedemo sa sobom na taj način, tako da ćete i vi moći pratiti sve naše pustolovine iz Azije, iz Tajlanda I tako, jako sam uzbuđena, više slak i to je to. Hvala na gledanju ovog videa. Ako vam se video svidio, kliknite like, pretplatite se na kanal i vidimo se u sljedećem videu. Želim vam sve najbolje za Božić i Novu godinu. Ako se do tada ne vidimo, bok!